večera za mog muža. Večera sam odlučila muža da teleportujem ni manje ni više nego u Italiju. Na koji način ću to uraditi? Pa naravno jednim grickom moje prvoklasne preukusne pice. Odmah krećemo sa pripremom. Na testo za picu stavite jedan ceo pesto sos i dobro razmažite. Zatim nakon toga dolazi glavni sastojak. A to su špagete obarene prethodno samo u slanoj vodi. Zatim preko toga stavljamo čarobni sastojak, a to su sušene judine uši. Bez ovog sastojka picu ni ne pokušavajte da napravite. Zatim od gore stavljamo začine, malo soli, biber, beli luk u granulama i origano. Stavite u rernu da se peče na 200 oko 15 minuta. Dok muž bude jeo ovu picu imat će osjećaj da pluta kroz slikovite kanale v. and it